Hrvatska po korumpiranosti u samom europskom vrhu? Je traju li sudski sporovi u Hrvatskoj daleko duže nego u zemljama članicama unije? traju. Jesu li u svijetu glasoviti veliki financijski sporovi neučinkovite trakavice kao u Hrvatskoj? Nisu. Na Hrvatskim sudovima sudi se sporo, a presuđuje se samo kokošarima. Zbog statistike. Netko je za to odgovoran, a da nije možda za pravosudni divlji zapad odgovorna sudska vlast da za pravosudni divlji zapad nisu možda odgovorne i preostale dvije vlasti, izvršna i zakonodavna, čiji moćnici dogovaraju presude kao partiju šnapsa. Procesi Bandiću, Mamiću, Sanaderu, Horvatinčiću i preostaloj eliti dokazuju da se građanima prvoga reda, tajkunima, političkim moćnicima i njihovim vjernim slugama u Hrvatskoj ne može ništa dogoditi i ni za što elita neće odgovarati, jer je ona iznad zakona. Iznad zakona je i Tomislav Sauha. Njegovim glasom opstaju na vlasti HDZ i Plenković. Način na koji se u Hrvatskoj ruše optužnice i presude te izigravaju sudski procesi zaista sliči nekoj bajci ili tragikomediji iz neke nigdje zemske. Bandi se sa sudovima i sucima igra skrivača. Iako prometalima ubijaju ljude kao muhe, moćni, oni s novcem i oni s političkim vezama kupuju svoju slobodu, sprdajući se s običnom rajom. Zemlja koja nema dobro pravosuđe ili koja ima pravosuđe poput Hrvatskog nije i ne može biti demokratska. Ali za to je netko kriv. Pa nije valjda većina sudaca u talu s moćnicima. Teško je povjerovati da bi većina sudaca rušila temelje pravne države. Nesposobne nam je suce netko podmetnuo. Sad znam i tko. Sad znam tko je glavni krivat za pravosudni divlji zapad. Maske su pale. Za sve je bez dvojbe kriv Mislav Kolakušić. Osim što uznemiruje javnost izjavama poput sloboda bez hrabrosti ne može postojati, Kolakušić upozorava, a tko je on da to radi na loše zakone? Radi Kolakušić pomutnju. Loši zakoni imaju svoju svrhu. Zakoni koji se pišu za pojedince ili interesne moćne skupine ne pišu se bez vraga. I sad bi Kolakušić, ma viditi njega, popravljao zakone, prepisivao bi zakone od slova do slova pravno uređenijih zemalja. Ako želi austrijske zakone, neka ode u Austriju. Vrata su mu širom otvorena, a ne da se bavi plagiranjem. Prokužili su kolege Kolakušića, naročito Nino Radić, šef trgovačkog suda, a upravo je zbog trgovačkih sudova Hrvatska jedna od najnepoželjnijih zemalja za strana ulaganja, koji je i pokrenuo proces protiv Kolakušića. Kolakušićevi nastupi u medijima, a gostovao je i kod nas u vježbanju demokracije, nemaju obilježja stručnih javnih nastupa, poput recimo Radićevih ili Turudićevih, koji se daleko više od Kolakušića pretvorio u dnevno političkog komentatora. Kolakušićevi javni nastupi su senzacionalistički i populistički. Ma naravno, senzacija je kad sudac pita ima li konzum, točnije moćnici koji stoje iza njega više utjecaja nego zakon i pravda nećete kolakušiću majci vi biste pravdu ako želite pravdu otiđite negdje drugdje jer da mi pravdu želimo pravdu bismo već imali i pobogu kolakušiću kako se usuđujete kritizirati rad hrvatskih sudova vama je palo na pamet da kritizirate vlast i otkud vam ideja da je Lex Agrokor pisan da bi profitirala jedna skupina vlasti bliskih, bliskih ljudi? Pa ne bi to HDZ nikad napravio. Povijest HDZ-a je esencija poštenja. Prije bi Plenković dao da mu se odrežu obje ruke, nego bi radio protiv interesa sirotinje koja je u Hrvatskoj također izmišljena. Svi oni koji kopaju po kantama za smeće rade to samo zato da bi napakostili vlasti. Teško je s takvim narodom i kolakušiću sa sucima kao što ste vi zato će vam časni sud oprostite lupetam časti hrvatski sudovi kaj god sudačko vijeće odrezati primjerenu kaznu jer ste istinom povrijedili kodeks sudačke etike pravda se dijeli samo u izuzetnim slučajevima u hrvatskoj postoji izreka ako treba može i pošteno Zbog vaših neumjerenih izjava o pravdi, o zakonima koje pišu interesne skupine, a ne vlada, o tome da građani, ako žele biti slobodni, moraju biti hrabri, kolege će vas sankcionirati. Ne žele u svojim redovima crnu ovcu, jer je crne ovce teško šišati. Dakle, besmisleno je puntati narod da se suprotstavi tlaki. Besmisleno je inzistirati na pravdi. Besmisleno se suprotstavljati vlasti, jer vlast ima i batinu i mrgu. Kola Kušiću priprema naravno batinu. Uh, uh, što ja to pričam. Nema vlast. Ona Plenkovićeva, Brkićeva ili Šeksova, ništa sa sudovima, šefovima sudova, državnim sudbenim vijećem sa sucima koji samo što nisu na vrata svojih sudnica izvijesili cjenike i koji svoje naklonosti prema političkim strankama i političarima svakodnevno iznose. Slučaj Kolakušić bit će riješen prema moralnim zasadama, naravno hrvatskim moralnim zasadama, kojima prijeti i najmanje zalaganje za poštenje i pravdu.